Sutra će biti dijelomice sunčano uz promjenljivu na oblaku, a ponegdje i uz kišu češće u unutrašnjosti. Lokalno je mogući poneki pljusak s grmljevinom. Prema večeri na Jadranu će se dijelomice razvedriti. Vjetar uglavnom slab na Jadranu, doumjeren sjeverozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu od 11 do 16, na Jadranu od 16 do 20, a najviša dnevna uglavnom od 20 do 25 celzijevih stupnjeva, samo u Dalmaciji ponegdje malo viša. Sutra će u našoj županiji biti umjereno do pretežno oblačno uz slab zapadnjak i mogućnost za grmljavinsko nevrijeme, te 25 celzijevih stupnjeva u zraku, u moru stupanj više, 26. U gradu će prevladavati slični vremenski uvjeti i puhaće slab zapadnjak, a temperatura zraka iznosit će 25 celzijevih stupnjeva. Sljedećih nekoliko dana biće pretežno vedro uz mogućnost za kraće grmljavinsko nevrijeme. Temperatura zraka biće primjerenija rujnu i iznositi 24 C stupnja. Biometeorološke prilike će se postepeno početi poboljšavati u cijeloj zemlji. Meteoropatima će se postepeno poboljšavati raspoloženje, dok reumatičare, plučne i srčane bolesnike valja upozoriti na moguće manje probleme i prislabljanju nepovoljnog vremenskog utjecaja.